Napuljski barokni majstor Andrea Vaccaro i Dubrovnik, konzervatorsko-restauratorski radovi i istraživanja na dvama oltarnim palama iz crkava Gospe od Karmena i Domino u Dubrovniku. Naziv je publikacije koja je predstavljena u crkvi Domino. Nastavak je to slične knjižice koja je prije 11 godina izašla o oltarskoj slici u crkvi Gospe od Karmena. Obje slike naslikao isti napuljski slikar iz 17. stoljeća, Andrea Vaccaro, i večeras predstavljamo u stvari tu drugu knjižicu o slici u crkvi Domino, i večeras će u stvari i ovaj cijeli tjedan će te dvije slike biti po prvi put zajedno izložene i tako da će se moći uživo usporediti. To je ovako jako zanimljivo. Vaccaro je jedan od najvećih umjetnika talijanskih baroknih majstora, a oltarne slike iz Dubrovnika jedina su njegova djela očuvana u Hrvatskoj. S ovom manifestacijom i predstavljanjem potpuno je jasno da je konačno dato zasluženo priznanje velikom autoru. Uistinu upućujem velike čestitke čitavom Hrvatskom restauratorskom institutu, ali i gradu Dubrovniku koji je finalizirao i financirao ovu publikaciju i katalog. Jer restauracija bez kataloga, koji će ostati kao zapis koji ljudi mogu pročitati kako bi spoznali što i kako se radilo, nije potpuna. Dakle, restauracija bez kataloga je nekompletna restauracija. Sadašnja crkva Domino je iz baroknog razdoblja nakon velikog potresa, ali se spominje još u 12. stoljeću, te je bila vrlo važna kako za urbanizam, tako i za sliku grada u srednjem vijeku. Sigurno je da su Dubrovčani u 17. stoljeću prilikom nekog nepoznatog preuređenja crkve naručili od Andrea Vaccara tu zaista skupocjenu sliku koja sigurno nije ni malo koštala, ali osim toga je i jedno od remek dijela baroknog slikarstva u našem gradu. Građani Dubrovnika imaju jedinstvenu priliku do 21. rujna razgledati rezultat višegodišnjih radova konzervatora, a u tu svrhu crkva Domino će biti otvorena od 16 do 21 sat.